Dragi moji sunarodnjaci, danas pričamo o temi zbog koje mnogima puca vena na čelu. Pričamo o stranim radnicima. Da, onima zbog koji kad izađeš na ulicu u Zagrebu, Splitu ili čak Varaždinu, misliš da te Google Maps odveo u neko predgrađe New Delhija. Digla se panika. Invazija! Uzimaju nam poslove. Došlo je do toga da nam sad državu i ekonomiju na aparatima održavaju Indijci, Nepalci, Filipinci i Bangladešani. Uzimaju li nam stvarno poslove ili smo postali prepametni za raditi? Ma nemoj! Koji je razlog zbog kojeg nam je svaki drugi stanovnik odjednom iz Azije? Nažalost, nije to nikakva zavjera masona, ni Soroša. Razlog je puno prizemniji i zove se hrvatski poslodavac. Zovimo ga Gazda. Gazda ima kafić ili građevinsku firmu. Gazda vozi novog Porschea, ali kada ga pitaš za plaću, Gazda počne plakati i govoriti kako ga država krade, kako su davanja velika i kako ti ne može omogućiti više od minimalca plus 100 eura na ruke. Nema se buraz. Teška su vremena. A onda Hrvat, nakon što ga Gazda prči u zdrav mozak 5 godina, kaže dajem otkaz, idem u Irsku jer znam da ću tamo barem dobiti plaću. I onda Gazda ode na televiziju i kuka kako nitko neće raditi i kako smo lijeni. Ne, nitko neće raditi za tebe, za smeće od plaće i tapšanje po ramenu. I onda Gazda otkrije agenciju za uvoz radnika. Dođe mu lik iz Nepala, niti zna jezik, niti svoja prava, a Gazda sretan kao malo dijete. Misli si, evo ga, rob. Ovaj se neće žalit ni na prekovremene, ni na to što nema slobodni dan. A ti ljudi, misleći da dolaze u Europsku uniju, slete na aerodrom i dočeka ih tranzicijski kapitalizam. Tranzicijski kapitalizam vam se odnosi na specifičan društveno-ekonomski sustav koji nastaje tijekom prijelaza iz socijalističkog, odnosno planskog gospodarstva u tržišno orijentirani kapitalizam. To vam je službena definicija. Znači, duboka transformacija cijelog društva. Da ne bi bilo zabune, da mi ne bi krenuli dolje u komentarima pisati da sam neki plaćenik ili nešto, odmah ću vam reći jednu stvar. Ja se apsolutno ne slažem s ovim masovnim uvozom stranih radnika. Ne želim to. Nisam ni najmanje sretan što kvartovi izgledaju kao tranzitni logori i što u svojoj državi u dućanu ne mogu na svom jeziku kupiti kruh. To je tragedija i to nije normalno. Nisam ja protiv zato što mrzim tog nekog Nepalca. Protiv sam zato što je ovaj uvoz radne snage najveća prevara još od onih masovnih privatizacija 90-ih. Tržište rada funkcionira jednostavno. Kada nema radnika, plaće moraju ići gore. Da nismo uveli pola Azije, naši vrli poduzetnici bi konačno morali stisnuti zube, smanjiti si profit i platiti hrvatskog radnika barem 1500 eura, pa bi se nečije dijete iz Minhena možda i vratilo doma. Ali umjesto da natjeramo poslodavca da plati poštenu plaću, otvorili smo granice za moderno roblje. Mi danas umjetno održavamo propalu ekonomiju koja je davno trebala krepati. Mijenjamo vlastito stanovništvo, tjeramo ljude van samo kako Gazda ne bi morao smanjivati maržu i kako bi agencije za uvoz radnika mogle okretati milijune na provizijama. Tako da ne, nisam za to da oni budu tu, ali mislim da je najveći problem u našim domaćim govnarima. E sad kad smo to riješili, idemo malo na dostave. Sjećate se kad su tek Wolt i Glovo došli? To je bilo baš fancy. Neki hipsteri su dostavljali burgere, a danas ulici izgledaju kao Tour de France sa hrpom onih kockastih torbi. Ovi pedaliraju po mečavi, kiši, auti ga gaze, ne zna prometna pravila jer kod njega doma na semaforu prolazi onaj koji jače po trubi. I to sve samo da bi dobili onaj mlaki burger jer nam se ne da dić dupe i prošetat 100 metara dalje. Dvije svete krave u Hrvatskoj su građevina i turizam. Nekad davno bauštelu su držali Bosanci. I to su bili slavni dani. Sve je imalo nekog smisla. Sad ako majstor svom kolegi viče dodaj mi fanglu, ovaj iz Bangladeša ga gleda i pruža mu komad stiropora s osmijehom. Gradimo apartmane na moru. Tko ih gradi? Indijci i Nepalci. Tko će ih čistit na ljeto? Filipinke. Tko će ti donijet koktel na plaži? Neki iz Tajlanda. A gdje su Hrvati u ovoj priči? Hrvati su property menadžeri. Sjede doma na Whatsappu i prosljeđuju poruke dok naplaćuju noćenje 200 eura u nekoj šupi od apartmana jer eto, lokacija je. Naša ekonomija se svodi na to da smo mi posrednici u vlastitoj državi. Ova elita živi od apartmana i nasljeđa, a crnčenje prepuštamo Aziji. Mi smo postali Dubaj, samo bez nafte, bez para, bez nebodera i sa puno lošim cestama. Dotaknut ću se i mirovinskog sustava. Mi smo nacija staraca, ima nas više u čekaonici kod doktora nego u rodilištima. Radno sposobno stanovništvo je otišlo čim smo ušli u EU.
Tko će uplaćivati u taj jebeni proračun iz kojeg se isplaćuju penzije, zdravstvo i plaće za dobar dio uhljepčina po općinama? Tvoj sin iz Dublina? Tvoja kćer iz Frankfurta? Neće. Oni porez plaćaju tamo gdje jesu. Tvoju penziju, tvoj ultrazvuk i tvoju subvenciju trenutno plaća Nepalac s glovotorbom i Indijac na skeli. Da ih sutra deportiramo, mirovinski fond bi se urušio za 3 tjedna. Dotaknimo se i smještaja, zamisli da imaš neku staru garažu ili poluurušenu štalu. Prije bi se to srušilo ili pretvorilo u šupu za drva, a sada si sa time vizionar. Unutra ubaciš nekih 6 kreveta na kat s madracima iz 90-ih, staviš jedan prijenosni štednjak i naplaćuješ agenciji 200 eura po glavi. 12 ljudi u 30 kvadrata, 2400 eura čisto, sve na crno ili preko nekih fiktivnih ugovora. A inspekcija? Ma kakva inspekcija? Inspektor vjerojatno pije kavu s vlasnikom te iste garaže. Mi smo od tih ljudi napravili moderne robove i onda se čudimo što se drže zajedno ili što su se izolirali. Pa di će izaći? Ne mogu ni disat u onim šupama, a kamoli se integrirati u društvo. I sad sa ovom zadnjom rečenicom dolazimo do najvažnijeg pitanja. Hoće li se oni ikada asimilirati? Hoće li postati naši? Neće se oni asimilirati učenjem hrvatskog, jer to ne znači ništa. Znaćemo da je integracija uspješno izvedena onog trenutka kada Nepalac usred utorka u 11 ujutro sjedne u kafić, naruči kavu s mlijekom i krene srat kako u ovoj državi ništa ne valja. Onog dana kad Filipinac shvati da može otvoriti bolovanje jer ga malo boli kurac za posao, pa ode raditi još 2 posla na crno, taj dan ćemo znati da su postali pravi Hrvati. Postaće naši kad shvate da je smisao života ovdje pronaći vezu za apsolutno sve. Do tada oni su samo strani radnici koji rade ono što je velik broj nas zaboravio. Raditi. Oni su simptom. Simptom duboko oboljelog društva koje je sustavno uništavano već dugi niz godina. Ekonomski smo istjerali svoje ljude jer se bez veze niko nije mogao zaposliti u komunalnom, a kod privatnika su radili za smeće od plaće. I da, dobili smo zamjenu stanovništva. Nije to nikakav veliki reset. To je samo kapitalizam. Sve dok imamo poslodavce koji gledaju kako uštedi 10 eura na tuđoj muci i dok imamo državu koja na to žmiri, ulicama će se voziti ljudi iz drugog kraja svijeta noseći nam krafne iz mlinara. Pitanje za vas je danas dosta kratko. Što mislite o uvozu radne snage? Odgovore ostavite dolje u komentar. Hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme i pogledali video. Budite dobri i lijepi, pametni, šarmantni kao i uvijek. Vidimo se uskoro, a do tada uživajte. Jebote, baš sam gladan.